dvostruko B, što je ono što, da prevedemo na jednostavniji rječnik, to je jedna stepenica više u onoj investicijskoj zoni sa pozitivnim izgledima. I to je ono što smo već prije nekog vremena rekli i povijesno najviši hrvatski kreditni rejting ikad. A u isto vrijeme ono što je važno za spomenuti u samom izvješću, opet vrlo jasno se apostrofira koji bi to čimbenici mogli i trebali utjecati na kretanje rejtinga u idućim mjesecima, odnosno godinama. Tako, od onih negativnih čimbenika je spomenuto ako bi putanja javnog duga se okrenula i umjesto smanjivanja prešli u povećanje ili ako bi eventualno se dogodila neka značajnija odgoda ulaska našega u eurozonu. Ja duboko vjerujem da ni jedan ni drugi čimbenik se neće dogoditi. Siguran sam da pače. I zato i ću više apostrofirati ove pozitivne rizike, a to je činjenica gdje je vrlo jasno i nedvosmisleno stoji u samom izvješću. Ulazak u euro će značiti dodatno poboljšanje i unapređenje hrvatskog kreditnog rejtinga. A mislim da u iduća dva mjeseca ćemo svi skupa biti puno pametniji i imati konačne informacije od toga, tako da ne moramo sada ništa dodatno, ja bih rekao, niti spekulirati.